pozdravljam vas u ime inicijative građana referendum za Lungomare. Tema današnje tiskovne konferencije će biti više ili manje servisne informacije i blokade medija u izvještavanju i obavješćivanju svih građana o postojanju referenduma. Iskoristit ću ovu priliku da vas pozovem na našu sutrašnju tiskovnu konferenciju u 11 sati koja će se održati iznad Sportsko-rekreativnog centra Balkane kod gradskog pročistača. To je znači ona gornja ulica, a za današnju tiskovnu prepustit ću riječ Ani Žužić. Danas je tema presice bila davanje tehničkih informacija građanima, odnosno biračima grada Pule, budući da smo u razgovorima s njima, naši volonteri su primijetili da zaista nedostaju te informacije ono gdje, kako i kada glasovati. Dakle, ono što je najvažnije reći je da se referendum održava 9.10.2022. godine od 7 do 19 sati na glasačkim mjestima. Dakle, povjerenstvo za provedbu lokalnog referenduma je javno objavilo popis glasačkih mjesta gdje građani moraju izaći i glasati za ili protiv referendumskog pitanja. Tako da molim ovim putem birače da si provjere internetske stranice grada Pule, pronađu dokument u kojem to piše i pronađu koje je njihovo glasačko mjesto. Dakle, bilo kakva potpisivanja po štandovima, po zastavama, po plaknama, to nije referendum i to nije izražavanje za ili protiv referendumskog pitanja. Ja bih se samo još kratko osvrnuo na odluku Hrvatske radiotelevizije iz 2013. godine, po kojoj nije omogućeno komercijalno oglašavanje referendumskih pitanjima, ali u toj istoj odluci HRT-a stoji da su dužni osiguravati sučeljavanje, javno informiranje, pozivanje u emisije itd. Da razjasnimo, ukoliko HRT bude radio sučeljavanja, što im je tom odlukom i propisano da ih radi zbog informiranja javnosti, je da nama sa druge strane ne stoji investitor. Investitor ne donosi generalne urbanističke planove niti niže planove uređenja. Njih donosi gradsko vijeće, izvršna i izvršna vlast grada Pule ga predlaže.